Osjećaj sreće za vrijeme adrenalinskog vikenda s prijateljima. Osjećaj mira na opuštenom odmoru. Osjećaj radosti roditelja koji djetetu poklanja prvu vožnju. Ma tko to može platiti? Taj osjećaj slobode ili spontanost. Odluku koja se dogodi u trenutku. Ljepota života je u trenucima koje dijelimo. ZABA Mastercard debitne kartice omogućuju vam da svoje kupnje podijelite do 24 rate ili naknadno do 3 rate putem mZABA.